Kako ne brak. Autor James Sexton. Ova knjiga ne govori o savršenim odnosima, nego o stvarnim odnosima. O sitnicama u svakodnevnici koje grade ili polako razgrađuju bliskost. Jer brak i partnerstvo rijetko se raspadaju odjednom. Udaljavanje počinje tiho, puno ranije. U grupi raspravljamo o onome što svatko od nas unosi u odnos i kako prepoznati male, svakodnevne odluke koje postupno udaljavaju partnere prije nego što bude kasno. Ako ste u odnosu, izlazite iz njega ili tek učite kako ostati u njemu, ova knjiga otvara prostor za razgovor o temama koje se tiču svakog od nas.